A kad smo već kod mališana, ono što je potrebno da im obezbijedimo, to je mjesto za igru, koje je bezbjedno, sigurno i gdje se neće povrijediti. Međutim, u glavnom gradu nema igralište gdje nije pričinjena neka šteta. Tako da roditelji nisu baš spokojni kada svoju djecu izvedu u park i kada ih puste da se igraju. Iz udruženja roditelji, tačnije prema riječima roditelja, kažu da je sve prilično opasno, a ko i zbog čega uništava utvrđenja dječije razonode na otvorenom, provjerila je koleginica Nina Marković. Ovo je uobičajena slika igrališta u Podgorici. Da nije ni čudo što su prazne i bez dječjeg smiha i igre, ističe Nikola, koji napominje da ni sami građani ne vode računa o njima. Što se tiče igrališta u našem glavnom gradu, a pretpostavljamo svim gradovima Crne Gore, da trebalo bi tu malo više da se ulaže, šta znam, ovako obično su igrališta ruinirana, pored njih nikne neka nova staklena zgrada nekog sumnjivog biznismena. Ali eto, to je valjda svakodnevnice svugdje. Primjećuje da su posljednje utvrđenje dječje zabave na otvorenom zbog nemara kako nas samih, tako i nadležnih službi, postala izvor brige i opasnosti. Zato pominje da roditelji moraju voditi više računa o mališanima. Što se sigurnosti tiče, tu bi malo i roditelji mogli da porade, jer ima dosta majki koje kuckaju, a djeca da li panu ili ne panu, to ih danas možda malo manje i zanima nego što bi trebalo, ali dobro. To je valjda neko moderno, savremeno vrijeme. Da je prije svega djecu potrebno naučiti da se zabavljaju na pravi način, smatra Vesko, koji je svoje djetinjstvo proveo u blizini igrališta na Pobrežju. Evo, kao što sami vidite, uglavnom su loša igrališta i loša opskrbljena, loše se čuvaju. Samo nevaspitanje kod te djece, a i kod nas odraslih isto je to. Uglavnom, ovako, evo kao ovaj park ovdje, održava se pa i neke jade. Bolje je, u boljem je stanju, ali je sama djeca, evo vidite sami kako je. Iako su roditelji zadovoljni brojem igrališta u glavnom gradu, ono što ih se brinjava jeste njihovo stanje. Zbog razrušenih ljuljaški, tobogana, klackalica i ostalog mobilijara, često su zabrinuti za njihovu bezbjednost i, kako kažu, djeca su lišena prave i sigurne zabave na otvorenom. Tako na ovom igralištu, kao što vidite, ovaj tobogan nema zaštitnu ogradu sa druge strane, a i prilikom koračanja morate biti i tekako pažljivi, jer vam se može desiti da vam noga propadne. Naša djeca da imaju prostor za igru, ali onaj drugi problem koji se javi jeste neočuvanje i uništavanje tih dječjih igrališta. I više puta su roditelji pričali upravo na tu temu i to je problem sa kojima se godinama susrećemo. To je nemanje svijesti o očuvanju javnog dobra, samim tim igrališta. Moramo voditi računa o tome da mjesto na koje naše dijete dođe da se igra, da bude sigurno za njega, da ne postoje ekseri, da kažem, na koje može da se ozlijedi, nedostajuće stepenice na toboganu, iskrivljene ljuljaške, znači da bude siguran na mjestu na kom se igra. Kako bi uništavanje sveli na najmanju moguću mjeru, roditelji smatraju da bi konačno trebalo početi primjenjivati zakon o komunalnim djelatnostima koji prepoznaje kažnjavanje vandala. Smatramo da kažnjavanjem treba da konačno tu svijest ljudi o važnosti očuvanja onoga što je za našu djecu da kažem, sačuvamo i da ih naučimo da moramo da čuvamo stvari oko sebe, jer naša djeca moraju i treba da budu na igralištima, jer je to veoma važno za njihov psihofizički razvoj, za socijalizaciju, za druženje sa svojim roditeljima, sa svojim vršnjacima. A koliko je kazni do sada napisano od komunalne policije, nismo dobili odgovor, dok iz preduzeća Zelenilo zaključuju da šteta koja se nanese spravama na dječjim igralištima premašuje vrijednost izgradnje novog. Možda će one koji uništavaju dječje igrališta, možda ova priča baš zamisliti, pa će prestati sa tim radnjama.